Pozdrav svima, ja sam Maja. Današnja tema je kako natjerati svog partnera da sudjeluje u kućanskim poslovima. Moj odgovor bi bio na prvu nikako, jer nikoga ne možete natjerati da nešto radi. Zašto ljudi ne sudjeluju u kućanskim poslovima? Postoje dva razloga za to. Jedan je A, nemaju naviku, i B, tolerancija im je zaista visoka na zmazanoću. Pa oni bi to napravili, ali puno kasnije nego što mi to uopće primjećujemo. Postoje neke zamke koje nam odmažu da dobijemo ono što želimo. Tako u komunikaciji sa našim partnerima činimo razno razne pogreške i zato to ne nalazi na plodno tlo i oni ne reagiraju. Jednako tako postoje niz savjeta koje možemo primijeniti kako ipak dobiti partnera na našu stranu da nam pomogne. Prva stvar u kojoj griješimo je očekivanje. Ako mi očekujemo da neko nešto napravi, a da pritom to nismo tražili i rekli na glas što očekujemo, onda bez veze očekujemo, jer zašto bi neko nešto napravio ako ga nismo ni pitali. Druga stvar je da čekamo u primjećivanju toga da neko nešto ne radi, a mi bismo to htjeli da radi, pa ne znam, jedan dan je ostavio to, nije pospremio ovo, pa nam se to gomila, čekamo i na kraju eksplodiramo. Ima nekoliko savjeta kako ćemo doći do toga što želimo, kako ćemo privoliti našeg partnera da sudjeluje u kućanskim poslovima, a da pritom to budu pozitivne poruke i da se svi osjećamo ugodno i dobro. Prvo je da promijenimo ti poruke, te napadačke, u ja poruke. Ako formiramo rečenicu koja bi otprilike zvučala ovako: ljubavi, jako mi je teško, umorna sam od svog posla, puno vremena trošim na kuhanje, na peglanje, na stavljanje stvari u mašinu, molim te, razmisli o tome koje bi stvari mogao preuzeti na sebe kako bismo ti i ja imali više vremena jedno za drugo. Drugi savjet je da budete strpljivi u stvaranju nove poruke. Kad partner i preuzme nešto na sebe, on će to taj tren odraditi i neće imati usvojeno to da istu stvar treba napraviti za 5 do 7 dana. Budite strpljivi u tome da ponovite: molim te, evo sad je došlo vrijeme da opet obrišeš prašinu, da opet usišeš, da stvara se navika i kod odraslog čovjeka na jednaki način kao i kod djeteta. Postoje slučajevi kad su ljudi stvarno prezaposleni i kad nemaju vremena za spremanje, a mi žene uvijek nađemo vrijeme za spremanje i na kraju nemamo vremena za ono što je najvrijednije i najvažnije u životu. U tom slučaju, ukoliko vam financije dozvoljavaju, probajte dogovoriti sa svojim partnerom da uzmete osobu koja će vam jedno tjedno detaljno i temeljito očistiti stan. I to je jedno od mogućih rješenja. I još jedan savjet: kad vaš partner i nešto počne raditi, a nije dotad nikad ništa slično radio, sigurno će griješiti. Pa iza kuhanja će možda biti cijela kuhinja poprskana, ili će loše ispeglati, ili neće baš najbolje usisati po kutevima. Nastojte ne kritizirati, već mu pažnju usmjeriti na te detalje i potaknuti ga da sljedeći put to još bolje napravi. Nadam se ipak da će vaš partner prepoznati to koliko je važno i vrijedno pomoći vam u kućanstvu kako bi vam ostalo što više vremena za vaše zajedničke aktivnosti.